Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. U raspravama koje su prethodile prihvaćanju zakona o proračunu za 2023. godinu, predsjednik Odbora za narodnosti tražio odgovore na pitanja koja su se dotakla pojedinih stavki namijenjenih narodnostima, te je po tom pitanju u više navrata izlagao na plenarnim sjednicama. Pred ljetnu stanku Mađarski je parlament uz zakon o proračunu prihvatio izmjene i dopune Ustava te izmjene i dopune Zakona o izborima. Važno je napomenuti kako se novim zakonskim odredbama o izborima određuje kako će se u ljetnim mjesecima 2024. godine istoga dana održati izbori za Europski parlament, parlamentarni izbori te lokalni izbori, izbori za narodnosne samouprave. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Da bismo upoznali svoju prošlost, svoj jezik, tradiciju, kulturu i povijest, moramo se potruditi i ne samo to, trebamo ljude i ustanove koji će se tomu posvetiti, koji će sustavno istraživati, skupljati, a na koncu sve to i predstaviti. Malo ih je, ali ih imamo. No zaista su rijetki oni koji su tomu posvetili svoj život, svoj radni vijek. Jedan od njih je i santovac Živko Mandić, kojemu je ovih dana izdana nova 14. knjiga pod naslovom Crtice iz povijesti sela Santova. Svojim stvaralaštom uistinu je zadužio hrvatsku zajednicu u Mađarskoj, a posebno svoju užu zajednicu u rodnom Santovu za sva vremena. Naime, od 14 objavljenih knjiga čak je 7 posvetio isključivo santovačkim šokačkim Hrvatima. Piše u komentaru tjedna naslova Nitko nema što mi imamo, Stipan Balatinac. Pišemo o ovogodišnjim maturama u hrvatskim gimnazijama u Mađarskoj, o trodnevnom Petroviskom slavlju. Petrovo selo, točnije crkva Svetog Petra i Pavla, prvi put se spominje u jednoj povelji iz 1221. godine. Ovu okruglu 800. obljetnicu Petrovićani su proslavili brojnim programima. U Kozaru je održan Hrvatski dan, u Baji pak Hrvatske glazbene večeri, Tamburaška noć u Kulturnom centru Bačkih Hrvata u organizaciji Kulturnog centra Bačkih Hrvata. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu predstavljena je dvojezična knjiga autora Dinka Šokčevića, kratka povijest Hrvata u Mađarskoj, o splitskoj čakaštini i hrvatskoj dijalektologiji u Budimpešti. Hrvatsko kulturno društvo Gradišće u sklopu serije programa Petrovo selo 800 proslavilo je velikom proslavom 70. jubilej postojanja društva. Veterani Martinaca u Novoj Šarovki, Dan Hrvata u Lukovišću, Keresurski učenici u Zagrebu, dio su naših ovotjednih naslova. Na konzulatu Republike Hrvatske u Velikoj Kaniži krajem lipnja počas konzul Atila Kos sastao se sa župnikom župe Svetog Leonarda u Goričanu Josipom Drvoderićem i predsjednikom mjesne akcijske grupe Mura Drava Marijom Moharićem kako bi se razgovaralo o daljnoj suradnji između pomorskih i međimurskih Hrvata na vjerskom, kulturnom, gospodarskom i društvenom polju. Hrvatska samouprava Santova i mjesna sportsko-ribička udruga suorganizirali su međunarodno natjecanje hrvatskih ribiča, a na 9. reviji tradicijske odjeće i izboru najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Republike Hrvatske, Hrvate iz Mađarske više nego dostojno predstavljale su naše Luca Ivanković iz Katolja u prekrasnoj nošnji šokačkih Hrvata i Jana Štandovar iz Salante u prekrasnoj nošnji bošnjačkih Hrvata. Poštovani slušatelji, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica, a slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj hrvatskoga glasnika.